se u sebi sve svoje tajne i bolesti. Trule kurnjake puna sena, skušane mjenice, drugove i osmrtnice. Žilavi, ranjivi, umorni ljudi, jedni za drugima, zamučani kumino od velike kosti. Ovako je sinoć izgledala Kražina leda u novoj režiji Ivana Lealem. Kako je sam Lemo kazao, oko sebe okupio generacijski sličnu ekipu s kojom je, kako sam kaže, uživao raditi. U njegovoj verziji Leda je zadržala ono svoje mitološko. Leda je spartanska kraljica koju je Zeus oplodio te rodila polubožansku djecu, među kojima i prijeljepu Helenu, zbog koje izbijaju ratovi, a poslužila i kao ilustrativni primjer požude koja je obuhvatila likove u Agramerskom salonu na početku 20. stoljeća, tako da publika zapravo prati posljedicu požude i pohlepe. U ovoj verziji Lede, odnosno komediji jedne karnevalske noći, zaigrali su glumci Osječkog teatra Velimir Čokljat, Aleksandar Bogdanović, Nela Kočiš, Miroslav Čabraja, Tatjana Bertog-Zupković, Davor Panić, Jasna Odorčić, Mira Perić i drugi. Nova Leda u narednih nekoliko dana moći će se pogledati u Hrvatskom narodnom kazalištu, a koliko će se dugo zadržati na repertuaru kazališta, odlučit će gledanost. Inače, postavljanje Lede na daske Osječkog teatra zasigurno je izvrstan uvod u Krležine dane, najpoznatiji u teatrološku manifestaciju koja se već godinama početkom prosinca održava upravo u Osijeku.